ja sam rodom iz Bosne i došao sam u Zagreb u gimnaziju. A gdje ste u Bosni? Doboj. Da. I došao sam u Zagreb u gimnaziju i onda su me tu otkrili na srednjoškolskom igralištu. Trener Zagreba me otkrio i povukao u Zagreb. A ja sam došao zbog toga jer je bila nestašica vratara, doveden sam u Radnik. To mi je Graber Ivan i Silvo Kranjac, oni su me preporučili, mi smo se sreli u Zagrebu na utakmici. Dogovorili smo se za 20 dana. Za mene je najbitniji period ovaj od 77. godine kad sam došao u Radnik zajedno sa trenerom Gucmirtlom. Recimo i to je jedna tada ekipa koja je bila respektabilna. Tu se nije znalo ko je bolji igrač od koga i tako dalje, da ne kažem, to je Silvo Kranjac, Jura Mirenić, Ivica Mikulčić, Črnjak, Vlado Turčić, Ivan Graber, Pero Kovačić, Miledan i tako dalje. To je jedna generacija koja je stvarno izazivala respekt gdje god smo došli igrati. Za tih 11 godina promijenilo se možda i 20 vratara u Radniku. Ja sam uvijek ostajao isti. Ovdje ovako je bio položaj, znači ovdje su bili, je bio jedan gol, tamo je bio drugi gol. S ove strane je bio betonski zid, ovdje su bile prostorije, znači bio je rukomet gore i košarka. Pa je bila kuglana i ovdje gore stolni tenis i prostorije gdje je korner bio ovdje sami čošak. Ujutro smo znali imati nekako tisuću ljudi u prosjeku. Ljudi su gore iz stanova gledali utakmicu, to su se spuštali čim su čuli da je galama, kreće utakmicu. Živjeli smo po jedan. Na kraju krajeva imamo i ženili smo se između sebe, pa imamo puno brakova gdje je rukometašica i nogometaš i tako dalje, da su oženjeni. Nekako mi je možda taj prelazak na novi stadion odavde i olakšao je meni da lakše završim svoju karijeru. Koliko sam ja vezan za Radnik, to je nešto nevjerojatno. Tu gdje sam branio imam kancelariju. Gdje je bio ulaz u Radnik, u kuglanu, preko, tu imam stan. Ništa ni, ali sve slučajno, nije to sad nešto, ali je nešto tak da je normalno te moje emocije koje su prema Radniku da su duboke i velike. Ja sam mogao braniti do 40. kako sam se dobro osjećao. Jer to je bio već, ali jednostavno sam pravio prostora drugim. Ali isto i kao na nogometnoj akademiji kad sam rekao da ja sam odličan trener vratara, ali ja to neću raditi. Ja ću biti trener i ja hoću voditi igrače, kompletnu momčad i onda sam se tako sam se opredijelio i poslije otišao u trenere i nikad požalio nisam. Odmah sam iz seniorske momčadi počeo trenirati seniore. Pa sam bio i grub i svakakav sa igračima i to. Onda sam otišao u Polet Buševec. Tamo sam bio 4 godine trener. Na drugu i treću godinu bili smo prvaci lige, pa smo igrali kvalifikacije. Sa njima sam osvojio kup ZNS-a, sa Lukavcem da ne pričam. Tamo sam potrošio i svoje živce i sve svoje emocije sam ispraznio, ali sam njih doveo u red tako da su se u ZNS-u pitali, došli su na skupštinu u Lukavac, cijeli Zagrebački nogometni savez i pitali su gdje je taj, da vidimo tog trenera koji je napravio red ovdje. Nismo imali isključenog kartona više, nismo isključenog igrača. Lomnicu sam trenirao 6 mjeseci, isto su bilo problem za ispadanje, bili su pri dnu na kraju. 12 pobjeda u proljeću. To je nevjerojatno. Svaka utakmica je za mene bila doživljaj. U nedjelju ujutro miris trave. I kad sam prestao igrati nogomet, još 20 godina me je pratio. Nedjeljom ujutro je Gorica drugačije disala. Skroz, to je nešto nevjerojatno.